Neisplaćeni poticaji kao i loši pravilnici već duže vrijeme stvaraju nezadovoljstvo kod poljoprivrednika. Danas je kulminiralo, a poljoprivrednici su nezadovoljstvo iskazali blokadom graničnih prijelaza. Za sve probleme krive federalnog ministra poljoprivrede Jerka Ivankovića Lijanovića. Njih 50-ak na graničnom prijelazu Vinjani kod Gruda poručilo je ili uhapsite ministra ili nas. Mi smo stavili natpise, uhapsite njega ili nas. Znate na koga mislimo? Znači, ako mi nismo pravo, evo ja sam ovdje prvi, nek uhapse mene. Zamoljavamo vlast novu, buduću, ne znamo ni mi ko je, da toga čovjeka skloni iz Ministarstva poljoprivrede. Nam je Bog dao sve ove godine nedaće što su se mogle pojaviti. Suša, poplava, kiša, snijeg, led, ovdje ljudi su plastanici pali, štale su pale. Ali ja vam tvrdim da je najveća nepogoda nam i federaciji ovaj ministar. Poručili su ovo poljoprivrednici iz Zapadne Hercegovine ministru Lijanoviću. Od proteklih prosvjeda tvrde na sve su načine pokušavali iznaći rješenje sa Lijanovićem i cijelom federalnom vladom. Dobili su ništa. Oni su svaki put bivali sve gori i gori. Pošto nismo su najzajednički jezik s resornim ministrom, jedan od zahtjeva i ostavka ministra. Dok poljoprivredni proizvođači od 1.1.2012. nisu dobili marke. Ljudi su gladni, čak je u nas ovdje, ja vam tvrdim da je još lošija situacija gore u Bosni nego ovdje kod nas. Tolika je suša da su nam gubici već 20-30%. Na ovakav način u idući par godina će se potpuno uništiti pčelarstvo u Bosni i Hercegovini. Iz sustava poticaja ove su godine potpuno izbačeni uzgajivači ovaca, pčelari i povrtlari, tvrde ovi ljudi. Ukoliko današnji protesti ne urode plodom, slijede radikalnije mjere. To su vjerojatno blokade institucija vlasti da građani ne bi ispaštali i uvozno-izvoznih terminala u Bosni i Hercegovini. Odgovorno tvrdim da je ovo zadnji mirni prosvjed koji mi održavamo i najavljujemo. Drugi put će biti seljačka buna protiv ovoga ministra poljoprivrede, kriminalca koji je nažalost potpredsjednik vlade i ministar poljoprivrede. Protiv ove vlade koja je postavila takvog čovjeka koji otvoreno krade novce iz Ministarstva poljoprivrede. I u manjem entitetu prosjedi. Poljoprivrednici poručili, tražimo uvjete za rad kao poljoprivredni proizvođači u Srbiji i Hrvatskoj. Poljoprivredni proizvođači ne mogu više da ne preduzmu neke radikalne mjere, jer naše rukovodstvo ove države uopšte izgleda da nas ne čuje i ne razumije. Poljoprivrednici su danas bili ujedinjeni i blokirali su granične prijelaze u oba entiteta. Traže skromno da se poštuju njihova prava. Vidjet ćemo što kaže i druga strana, odnosno federalni ministar poljoprivrede Jerko Ivanković Lijanović. Gospodine Lijanović, dobro večer i dobrodošli u Dnevnik TV1. Dobro večer vama, dobro večer svim cijenjenim gledateljima TV1. Evo, vidjeli smo u prilogu optužbe, stižu sa različitih strana. Poljoprivrednici su nezadovoljni. Između ostalog su danas poručili ili hapsite ministra ili nas. Kako vi to komentirate? Nažalost su naši poljoprivredni proizvođači u većem dijelu u pravu. Vodila se pogrešna politika proteklih 15 godina prema poljoprivredi, dovelo i na rub propasti. Ja sam se izborio ove godine da povećamo poticaj u poljoprivredi za 40% i očekivao sam da ćemo sa tim sredstvima napraviti jedan značajniji iskorak. Nažalost, prirodna nesreća tijekom zime je zbog velikih padavina, snijega i sada velika suša je dobrim dijelom anulirala to povećanje koje smo imali. Neopravdano je što poljoprivrednicima nije isplaćeni poticaj za prvi 6 mjeseci. Ja ću o ovoj temi razgovarati sa ministrom financija i premijerom već u srijedu na vladi, jer institucije federacije imaju preko milijardu maraka oročenih na našim komercijalnim bankama, a nismo u stanju isplatiti 20 ili 30 miliona za ostali poticaja. Ja vjerujem da će i ministar financija i premijer uvažiti ovakvo stanje i da ćemo tijekom ovog mjeseca isplatiti sve poticaje koji su prispjeli na plaće. Evo, kada već govorimo o poticajima, novi rebalans budžeta će značiti i gubitak 10 miliona za poljoprivredu. Da li se baš moralo rezati na poljoprivredi s obzirom na cjelokupnu situaciju koja vlada u ovoj grani privrede? Ja vjerujem da naš parlament neće smanjiti poticaje poljoprivrednicima u federaciji. Vidjet ćemo, evo, sjednica Doma naroda je već sutra, jer situacija je takva da bi trebali i nove novce osigurati. Ja razumijem da to u ovom trenutku nije moguće, ali ja ću insistirati da za iduću godinu planiramo značajnije više sredstava kako bi mogli praktično ove prirodne nesreće koje su bile ove godine i štete koje su nastale poljoprivrednicima kompenzirati povećanjem poticaja u idućoj godini. Ono što bi poručio ovima koji su očito i politički motivirani pojedinci danas na prosjedima,
da zadnjih par mjeseci se puno govorilo o smjenama vlada, ministara i tako dalje i samo smo izgubili 2-3 mjeseca, ništa nismo napravili. Da ne zapadaju u političke zamke i govore o smjenama, nego da se prihvatimo posla. Jer svi oni koji istinski proizvode imaju moju punu podršku i svi ovi zahtjevi koji se odnose na proizvodnju imaju moju punu podršku. I mislim da smo jako puno pomogli i kroz kampanju kupovine domaćih proizvoda, jer nam podaci govore da već se značajno više kupuje domaćih proizvoda nego što je to bilo prije par mjeseci. Evo, poljoprivrednici tvrde da su trenutno najugroženiji proizvođači mlijeka, da će ista situacija vrlo brzo zahvatiti i ostale, dakle, grane poljoprivrede. Kako evo konkretno je moguće pomoći ovim ljudima? Ono što je najbitnije to je da ljudima platimo dugove, da dobiju svjež novac, da mogu nabaviti hranu, da se mogu pripremati za zimu. I vjerujem da će i ministar financija i premijer uvažiti ovako tešku situaciju i da ćemo već tijekom ovog mjeseca imati rješene sve dugove. Da li će to značiti i njihovu konkurentnost na tržištu Evropske unije? Nažalost, to neće biti dovoljno. Mi moramo još puno raditi, još značajno povećati sredstva da bi osposobili naše proizvođače da budu konkurentni. Ako uzmemo samo primjere, naši susjedi, susjedna Hrvatska ili nama bliska zemlja Slovenija izdvajaju 10 i više puta poticaja nego što izdvajamo mi u Federaciji BiH i to sve govori u kakvoj situaciji se nalazi naša poljoprivreda. Kako onda da se bore ovi ljudi? Ali iskorak koji smo mi napravili ove godine je pravi primjer. Znači, premija za mlijeko je povećana sa 16 feniga na 22 feniga. To je skoro 40%. Nastaviti taj trend i dalje i ne dovoditi do kašnjenja u isplati poticaja. Ja sam u ovom programu predvidio i da kvartalnu isplatu svedemo na mjesečnu, tako da praktično poljoprivredni proizvođači svaki mjesec dobivaju sredstva kad je mlijeko u pitanju. I dalje ću se zalagati za to jer mislim da je to pravi put i vjerujem da će mi to vlada uvažiti. Evo, dotaknut ćemo se i najaktuelnijeg problema posljednjih dana, to su svakako požari. Vi ste i komandant Federalnog štaba civilne zaštite. Vidjeli smo, dakle, kroz naše priloge u večerašnjem dnevniku, stanje na terenu je zaista teško i ono čini mi se već predugo traje, naročito u Hercegovini. Je li zakasnila ta reakcija na početku? Dakle, je li ona bila blagovremena? Nažalost, Federacija Bosne i Hercegovine, kad su požari u pitanju, nema vlastitih resursa da može značajnije djelovati. Mi praktično imamo sada koordinirajuću ulogu da koordiniramo između nižih razina vlasti i vlasti Bosne i Hercegovine. Ja sam u subotu u kasnim popodnevnim satima bio u Konjicu, bio u Boračkom jezeru zajedno sa načelnikom stožera federalnim i sa općinskim organima vlasti, posjetio požarišta, uvjerio se u jako teško stanje, uvjerio se koliko naši vatrogasci teško i vrijedno obavljaju svoj dio posla. Pomogli smo im jer u nedjelju je već stiglo i iz Tuzle, i iz Sarajeva, i iz Zeničko-Dobojskog kantona pomoć i vatrogasaca i vozila i praktično se taj požar koji se bio počeo snažno širiti. Ali šta je učiniti ukoliko se nastavi ovakvo stanje? Većina ovih požara se može gasiti jedino iz zraka. I tu očekujemo od Bosne i Hercegovine da ima snažniju ulogu i u traženju međunarodne pomoći, ako treba i da platimo, da dođu zračne snage koji će jednim većim kapacitetom ugasiti požare. Da, ali za to je nadležno Ministarstvo sigurnosti, ili tako? I Vijeće ministara kao cjelina ima resurse i mogućnost da djeluje. Gospodine Ilijanović, hvala vam velika za gostovanje u Dnevniku. Hvala vama i hvala svim cijenjenim gledateljima TV1.